Znaš šta, dosta je budala. Meni je dosta. Ovdje u Karlovcu ni danas se spomen ploča ne može postaviti tamo gdje bi joj trebalo i biti mjesto. Mada mi tu spomen ploču ipak postavljamo, činjenica da se ona zbog bezumnih i racionalnih otpora ne može vratiti na svoje mjesto. Sramota je za ovaj grad, sramota je za županiju i sramota je za ovu državu Hrvatsku. Fašisti su bili ti koji su se borili protiv najvećeg zla što je zadesilo čovječanstvo u 20. stoljeću. I antifašisti su bili ti koji su pobjedili. I to trebaju znati ove političke nakaze koje se prave da ništa ne razumiju. A žao mi je iznad svega da su to isto i braniteljske udruge koje su možda zaboravile zašto su išle braniti Hrvatsku. Jer Hrvatska je bila napadnuta isto od fašizma. I 90. kao i 41. Prema tome, to bi trebalo u povijesti razlučiti. Ljudi koji ovako nastupaju moraju znati koje su konzekvence. Ali mislim da bi i društveno-politička zajednica u Karlovcu već trebala shvatiti o čemu se radi.